smatram da moram ispred svoje stranke, mi smo bili na sastanku gdje smo razmotrili sve amandmane. Isto tako smo od gospodina Marušića dobili kompletno, znači kompletan dio. Slažemo se sa većinom vaših znači, amandmana, međutim, to se malo prije s gospodinom ministrom raspravljala. Ja znam da mi moramo da donijeti neku odluku. Znam da, da smo jedina županija koja ćemo trenutačno znači, se očitovati ovome, što stvarno nije u redu, nije korektno. Ni od ostalih županija, ispada da se samo ovdje nešto radilo. Ja pohvaljam ministra na inicijativu, ali ono što mi smatramo, znači da ovaj, bez obzira što je znači, to federalni zakon, čim imate federalni zakon, znači županije se moraju pridržavati federalnog zakona i nas, bez obzira što smo mi kao institucionalno tijelo zasebni, isto tako moramo se voditi zakonom sa federalne razine i spremite na to griješi. Znači, podržavam ja ovo, znači isto mi tako nije jasno kako nešto, ako je bilo gotovo, može se odjednom ispariti, nemam uopće nikakvog ovoga, gdje je isparilo, zašto nešto nije usvojeno, zašto ne postoji zaključak, koji je razlog, za to ne trebalo biti jasno. I samim tim, ako to ne postoji, onda možemo zaključiti da se iza te priče valja puno neka druga veća priča. Kome je sad to interes, ja stvarno ne znam. Ono što mogu reći iz ovog, znači, nacrta zakona koji mi danas imamo pred sobom, jeste da smatramo da članak 19 kao i članak 20 nisu ispravno definirani. I kao takvi, znači, mogu nas kao županiju dovesti u financijski problem. Isto tako, što se tiče javnog registra, smatramo da treba objaviti javni registar, naravno ne kršeći informacije, bitno je ime i prezime. Mislim da svatko od nas zaslužuje istinu, da se vidi tko su ti ljudi koji su primali, koji primaju i koji će primati i imaju li oni takva prava ili nemaju, pošto znamo da većina ne mogu kazati, znači, ali znamo da ima, znači, ima ljudi koji znači, su bili, a nigdje nisu evidentirani da su bili u ratu. I to je tuga. Ljudi moji, to je stvarno tuga da 25-20 godina poslije rata nemamo riješen status branitelja. To stvarno, i ovo nije nikakav populizam. Ja znam da će sad svi reći da ja nešto svoje, ne, apsolutno ne. Znači, mene ovdje nije bitna Marija Lovrić, Marija Lovrić, nije bitna. Ali bitni su ljudi koji će na osnovu ovog zakona koji mi danas pustimo ili ne pustimo, sigurno utjecati na ostatak. Ono što mi tražimo, evo, je da se izmijeni taj članak 19, gdje se izbrisalo to navršeno 57 godina, jer to stvarno onda nas dovodi kao županiju, evo, u razgovoru sa svojim članovima i predstavnicima, smatram da bi to nas kao županiju dovelo nezgodnu situaciju, puno je ljudi, kao što je gospodin Vlado, ako se ne varam naveo, puno je ljudi mlađih, jel tako? Tako je, isto tako se uvjetuje sa minimalno 12 mjeseci, to isto nije baš korektno. Smatramo da je članak 35, 36 i 37 isto ovog zakona nije u redu. Što se tiče, znači, mi smo svjesni problema naših branitelja i smatramo stvarno i stava smo da ovo nije zakon koji treba podržati. Pa bi malo prije sam komentirao opet ću reći. Znači, kad pitanje člana 34, 35, 36, subvencija, kad se pitanje prostori, zemljište, kupovanje zemljišta, subvencija sama riječ kaže da bi općine da se ostane ta mogućnost da bi općine sudjelovale jednim dijelom. Znači, niko nikom neće kupovati zemljište, niti graditi kuću, ti gabarita, ne neke poslovne prostore, subvencija. I ja sam poslao na mišljenje općinskim načelnicima ovaj zakon, pa se i usmeno kontaktirao, održali smo dva sastanka, dva navrata. Nema li ništa protiv toga. Ja znam da evo, općina Počiće ima tu odluku općinskog vijeća o subvencioniranju kad je u pitanju tu. Općina Lino, recimo, ima, znam. Ali nismo neki znanstveni, pa nije određena sredstva i možda je dobro da se ima taj propis, jer nekad stvarno je potrebna pomoć branitelju, evo i kad kupuje to zemljište za gradnju obiteljske kuće, a pomogne se i sa naše županijske razine, Marija, braniteljima, imao mi nekad propis, pa koji su baš u nekoj potrebi, kad je u pitanju taj stambeni dio pomogne, i vjerujem, mi pomognemo,
prihvati. O, sve to ja opet radi preko udruga da ljudi identificiraju gdje je najteža situacija, imamo mi taj propis. Ali nije to nešto što je obveza da će neko nekom kupi zemljište od subvencija i sudjelovanje učešća u dijelu to. Moram priznat kad je u pitanju, sad ja ne znam, kad je u pitanju člana 19, člana 20, ja se u potpunosti slažem kad je u pitanju pomjeranje godina, a kad je u pitanju ovi, i taj uvjet zavoda da zapošljava službi. Slažem se s tim. Samo evo, zavod da je naš hendikep da malo naših ljudi će se javiti na zavod zapošljavanje, to je prepreka. Ovo su momci koji znaju mi zadnji put, kad se prošlo 9 miliona maraka, 612 branitelja iz ove županije javilo se da ostvari to pravo na višekratnu i možda na kraju ispala jednokratna pomoć. Predviđena je kao višekratna, koliko ima para, toliko mjeseci, branitelj treba to prima. 612 je javilo i 501 branitelj je prošao, 111 nije i kako mi je to rekao Franjo Hrstić, to su oni branitelji koji samo su imali jedan hendikep, pa to je taj zavod za zapošljavanje, nije bila mirovna. Ja nema ništa protiv, evo, mijenjamo taj članak 19, predlažemo i to, ali isključiva je nadležnost federacije, oni su planirali pare i jaje, zato ja ne bi sad tužno. Možda mi svašta napisati, nije to nikad problem. Znači, slažem sa s tim, predložit će, ali ovi, nije grijeh ako mi to ne predložimo, ali će biti grijeh ako se ne javlje parlamentarci u predstavničkom domu da kažu mi imamo taj problem i želimo to popraviti zakon. To je isključivo federalna razina, oni su planirali pare za to novac u članku 19. A nami kao županijskom tijelu su ostavili mogućnost u članku 20, a u obrazloženju nas sugeriraju da i mi ista ta pravila primjenimo, pa ove mlađe dobi od 57 godina da mi o njima skrbimo i donesemo svoje propise da osiguramo taj egzistencijalni dodatak. Sada ovdje dvojba, mi se ne slažemo uopće od tom egzistencijalnom dodatku, mi tražimo braniteljski dodatak, ali opet je to, kaže, federalni parlament, nije to ovaj dom zakonodavni koji treba. To su zastupnici, smo rekli, hvala. Ja neću uopće puno govoriti jer ovdje su dva predsjednika doktorirali, Naumu i ministar je isto tako. Ja ću samo reći da klub HDZ 1990 predlaže da se negativno odredimo prema ovom zakonu. I samo želje dva razloga. Pa to ću više reći kao branitelj, nego kao političar. Što je slažem se sa oba predsjednika, da je ovo ponižavajući zakon za branitelje. I to je dosta. I drugo, da ako se donese ovaj zakon, on će biti protuustavan i diskriminiramo druge građane. Znači, neću dalje uopće širiti članke. Znači, klub HDZ 1990 će glasati protiv ovoga zakona ili će se negativno raditi ovom nastupu. Ma evo, ja ću malo ljučije diskutirati o tome. Ja predlažem zastupnicima, to je možda zastupnicima ovdje, pošto smo imali klub naroda, a i na klubu HDZ-a smo raspravili, jasnije. Izglasavanje odluke, mi zaustavljamo proceduru, dajmo proceduru i onda se otvara polje za dalje usaglašavanje sa udrugama, sa svim sudionicima toga. Znači, mi trebamo podržati ovu odluku da bi zaustavili to. Slučajno da se mi ne izjasnimo sada, niko se neće izjasniti, složili smo se, to ide u dalju proceduru. Znači, prihvatanjem ove odluke, mi zaustavljamo proceduru. A evo, branitelje, kad znaju samo odluce, očitam da mi tražimo šta je oni prije. Mi smo prilike i prošle godine u ovo vrijeme to radili. Hoćemo mali 10 puta tako raditi. Ako bude trebali 10 puta, mi ćemo uvijek tako raditi. Oglašavat ćemo se ovome. Ne mogu oni nama nametati ovdje šta mi, naših 6 proračuna, 4 proračuna općine, zavoda za zapošljavanje, zavoda za zdravstvo i županije, da oni vole. Mi smo svojim posebnim tijelima sigurno još i bolje riješiti za branite nego što ću vam predviti. Zahvaljujem. Zahvaljujem, gospodin Leko. U svoje osnovne ime Hrvatske stranke prava BiH sam se, znači, na odluku o štovanju nas zakona o pravima zvojačnih branitelja člana njihovih obitelji, znači koji je usvojio klub Hrvata ovdje, predsjednik kluba je mogao reći i na koji način usvojena ta odluka, mislim da je to bilo 4 ili 5 primjera protiv, pa tako, predsjednik Ustavno-pravne komisije i predsjednik povjerenstva za
zdravstvo, branitelje i socijalnu politiku ne naglasio, znači da je usvojen, znači na to je za 4-2, tako, ali usvojen. Prema tome, glasao bi ja za ovu odluku u kojoj su potpuno se slažem s ovim člankom, jedan s tim da bi ga naglasio jer je ministar puno jasniji bio u svom ustavnom dijelu ovdje izlaganja, šta se desilo, a pogotovo malo mi je, znači što je rekao gospodin Grbovac ovdje, da je saziv ovaj skupštine dosta izmenjeno u odnosu na protekli saziv, pa nam je otvorio oči sa ovim dokumentom iz 6. mjeseca prošle godine, koji je usuglašen, pa tako da ću usuglašen, na svim tim razinama gore gdje je trebalo biti usuglašen, da je taj dokument jednostavno nestao. Pa i to je očitovanje, i to je očitovanje. Ovo što ste vi rekli, ako se mi ne očitujemo, oni će osvojiti ovaj zakon. Ja vjerujem da će prihvatiti neki od naših amandmana. Ali se reče, da, vi jeste razlog u prvom članku ove vaše odluke, nezadovoljstvo. Ali ste dole prihvatili dalje, ali kaže, usvajamo djel, znači sa djelomičnim izmjenama ovaj zakon. Skupštine. Znači mi usvajamo, prihvaćamo, jesmo rekli mi, ali evo, neko će reći, oprostite, tako jednostavno moralo biti ili nije moralo biti. Da, to su pitanje ovdje za naše kolege ovdje koji će sutra biti u Domu naroda, ovaj koji će, evo, prenijeti, ja se nadam, gore ova naša razmišljanja u diskusijama, da naša skupština očito ovo, pošto rekao predsjednik, da je njegova spoznaja, ne možemo to tvrditi, a njegova spoznaja, da se do danas na ovu tematiku očitovala jedino skupština županije Zapadno-Hercegovačke, pa naši zastupnici u Domu naroda imat ćemo da šta reći o drugim kolegama, znači u Domu naroda federacije, a i u zastupničkom domu. Gledajte, ne bi sada mogao bi ovdje od članka do članka da kaže zbog čega se sve ovaj, čega se sve ne bi onaj, znači moj stav je negativ u ovome zakonu. Slažem se sa diskutantima od diskriminirajućih odredbi ovoga zakona, pa i neustavnih i gledajte, ja se slažem ovdje kad mi kažemo ne možemo mi nametati da federacija je spremna da ovo dati 50 milijuna naira. 50 milijuna naira. Onda to svoje navjede ovdje. Ja znam, nekada je rečeno ministar je da su ta davanja za braniteljske davanja braniteljima ili po odraznim osnovama, invalidima, obiteljima poginulih je na razini nekih 300 milijuna maraka jer je Međunarodni monetarni fond rekao da ta brojka ne mora prelaziti tu granicu. Pa se počela provoditi revizije, one, ajde recimo, nezakonite, koje su se vraćene u zakon, a sad se provode zakonite revizije. Mi imamo svaki dan, nam izvedu 2-5 boraca ili branitelja u ovoj županiji iz prava na invalidskim komisijama, gdje opet se rade nezakonite, neustavne ocjene, gdje ih pregleda jedan liječnik ili ne pregleda, pogleda njihovu dokumentaciju i negira u potpunosti ono samo što im piše i kaže sa 70% invalidnosti mi se skidamo na minus 20. Neko je spomenuo, ili drago ovdje, ali koji imaju 20% invalidnosti, jednostavno da prihvate ovaj rok. Znači, ovdje smo se dosta, i vidite, mislim da je usuglašeno mišljenje tu članak 19, članak 20, kad se govori o ovaj zavod uvjet i 12 mjeseci i uvjet da se čini mi se da je 12 mjeseci prijavljen zavod zapošljavanja. Jesi uspješan? Ja znam iz moga sela Jurišića, bar 5, svi su bili u ratu, svi su stariji 50 godina, niko nije na zavodu. Iđe malo radi, domaci dobro, oni izvozi se svaki dan crno, ili ne znam, nije tako vidi da ima nešto raditi, to sad se ne može naći te radne snage, jer nam je manje više to otišlo ili u Hrvatsku ili u Njemačku, i to je za mene diskriminirajući. A da ne kažem sad ovdje da mi ne možemo spustiti taj, tu, jel, tu granicu, da kažemo naše predizmjene dopune, ne znam, nije, na 47 godina. Evo, postavljam malo ljetnije ljudi koji se javili sa 18 godina, pa sad evo, prošlo od toga 25 godina, evo, da su već tu uredi na 40 godina, da će brzo ući u to pravo. Evo, kad ne bi elaborirao, mogu li stvarno elaborirati, ovaj, šta ovaj, ovdje je najbitnija ova E točka, evo, novčana egzistencijalna naknada, sve se vrti oko nje, i naravno,
sada ako nisu na dan. Znači, on se sad mora prijaviti. Ja bi nekog od tih mojih morao prijaviti kod mene. On i ne radi. Dakle, prije na 15-17 dana. Neću li da pravi to imena. Prijavio sam, uplaćio tih 15-17 dana. Dan, ili on dati otkaz, ili ja, nije bitno. Dakle, on ide na dan zapoštavanje. Pa dajte, mi tim okrenim braniteljima, znači, tu birokraciju namećemo i tu administraciju koja je pogubna, ne samo ovdje, nego cijelo državno radnik i ne zna i dosta je njih na granici, neću još nepisano, ali očito da ne zna. Mislim da je mali broj tih naših ljudi koji su na tim zavodima i onda moramo tamo še neke, morate se prijaviti, morate u mirovinsko, morate u poreznu, morate u socijalnu, opet ona je neka ti, da ne kažem, da im to možda neko, na nekom šalteru općinskom ili uredu za branitelje općine završi neko tamo, jer kada samo donese osobne iskaznice, da vidimo koliko osobne iskaznice, da vidimo koje je si godište i ne znam šta treba donijeti da se razvojače i branitelje, ko ti to izdaje tu potvrdu i da se to sve riješimo, da vevim tamo ušao tu proceduru. Tako da mi ovdje odpovitimo u županiji, nećemo time dobiti ništa, a da ne kažem, jer da radimo razne pritiske preko naših klubova, po tamo onome članku po vojnem umirovljenju, da se iz te granice spuste, jer očito ti ljudi, neki koji su ušli te 50. godine u ovoj nekoj fazi današnje tehnologije, ne mogu se snaći i mislim da ovaj nekako je predviđen zadatak. I vidio sam u jednom članku, ovdje kažem, čak ako se bude više i nije sigurno ni 5 maraka, nego će se obračunavati po koeficijenti. Ili u nekim ovim stvarima kaže po mogućnosti. Znači, ako imamo mogućnost, mi ćemo to dati ili isplatiti, ako nemamo mogućnosti, tamo kad se govori o nekom prijevozu, jer, znači, ljudi oko ga zdravstvo tamo, znači, zdravstvenim osiguranjem, recimo, jel, ljudi se to naprava, mi imamo mi koji su zdravstveno osiguranje, gledam ja, besplatno liječno vidjeti. Ja sam slažen da su općinska vijeća, pa i županije, ministarstva, pomažu te neke, subvencioniraju te neke stvari, branitelje, oni koji ih nemaju, kažem tako da, ali ovi nekim svojim člancima, stvarno je diskriminirajući ovdje, slažem, mi se kažem, već sam napisao tamo da se iduše članak 11. Evo, ovo članku, ne znam ja, tamo je povoljnost, da će biti imati prednost pri smještaju i starije osobe, ne znam ja, ove domove staračke ili tako dalje koji smo. Pa šta ćemo mi govoriti o njegovom dodatku kojima je, ne znam, 4 godine studirala u ratu, to je 48 mjeseci puta 5 maraka, to je, ne znam, ja, ili ako to, znači to je 250. Taj dom, ja ne znam, ne postoji jedan, da nisu troške 600-800 maraka. Ko će njemu platiti? Kaže, do 50% doma, opet najem. Ili ne znam ja, branitelji koji će pisati dijete u školu, jer mi smo imali, mi ili neki stariji koji su, znači imali smo besplatno školovanje, danas naša djeca plaća školovanje godinu od 3 do 6 tisuća maraka i to sve na našim sveučilištima, ako će njegovo dijete ići na medicinu Mostar, pokraj njemu sa 200 maraka, pokraj njemu 50% će sufinancirati, ne, ali je županija i općina, a odakle njemu onaj, sljedeći, ne znam ja, 2 ili 3 tisuća maraka, da, za godinu dana. To je, evo, napisano je tu neke stvari, svakakve neke stvari je napisano, ali kaže, to je nije bitno, ovaj članak 51 sa ovim, koji su ovdje izlagali, potpuno se slažem da bude to objavljeno, znači popis naravno da se ne krše zakon i o zaštiti osobnih podataka, ali evo, postoji dobra volja i ja sam, znači, ja kao, znači, ovaj zakon i, kažem, i sa ovim izmjenama kojima nećemo što učiniti. Očitovanje o nadzor zakona pravima razvojačanih branitelja članova njihovih obitelji daje na glasovanje. Tko je za da se ovakva odluka usvoji? Tko je protiv? 6 protiv. Ima li netko suzdržan? Nema netko suzdržan, evo konstatiram da smo većinom glasova ovakvu odluku usvojili. Thank you.